Spavača soba je prostorija u kojoj započinjemo i završavamo dan. Iz tog razloga ona mora zadovoljiti određene kriterije. Poželjno je da bude ugodna, udobna, lijepa i funkcionalna. Naravno, krevet je najvažniji element u toj sobi i ako ne znamo otkud krenuti sa uređivanjem spavače sobe, najbolje krenuti od kreveta i unaprijed odrediti da li želimo uzglavlje, da li želimo drveni, kožni krevet, znači nekakve karakteristike unaprijed odrediti. Prvenstveno ovisno o kvadraturi spavače sobe, ali i njezinoj namjeni. Radi li se o gostinskoj spavačoj sobi, roditeljskoj, mladenačkoj ili dječjoj, određujemo dimenzije kreveta, boju i materijal. No, u opremanju spavače sobe jednako su važni i ostali komadi namještaja. U spavačoj sobi, osim kreveta, najčešće se nalazi i ormar za stvari kojeg bi bilo dobro iskombinirati sa noćnim ormarićima i sa ostalim detaljima i ostalim manjim namještajem. Često zbog manjka garderobnog prostora u spavaču sobu smještaju se ormari s kliznim vratima, koji su se pokazali kao izrazito funkcionalni, no bitna je i njihova unutrašnjost. Unutrašnjost ormara vrlo je bitna da bi se maksimalno iskoristio taj prostor unutarnji. Mogućnost ugrađivanja je ladičara, dodatnih polica, vješalica. Osim osnovnih elemenata u spavaču sobu, moguće je staviti i neke ukrasne predmete, no tu treba biti umjeren i oprezan. Aksesuar u spavačoj sobi svakako može podići atmosferu, ali ne bi trebali pretjerivati s njim. Tu može biti jedno ogledalo koje bi bilo dobro da se stavi sa strane, dakle ne da gledamo direktno sebe kad se dignemo iz kreveta, ili nekakva vaza sa umjetnim cvijećem ili nešto slično, ali ne natrpavati spavaču sobu jer tu ne pridodajemo onda tome da se relaksiramo u toj sobi i da nam je ugodno. Pravila koja vrijede kod opremanja roditeljskih soba nešto su drugačije nego kod onih namijenjenih mlađim osobama. Kod opremanja mladenačkih soba puno je više dozvoljeno kreativnosti nego u opremanju roditeljskih soba. Tu je veći izbor boja, detalja kao što su police, noćni ormarići, radni stolovi. I još mnogo sitnica koje boravak u spavačoj sobi čine ugodnijim. Osjećaj ugode može se postići i odabirom adekvatne rasvjete. Rasvjeta u spavačoj sobi bi morala svakako biti slojevita. Osim one glavne koja osvjetljava čitavu sobu, morali bi naravno imati recimo nekakve lampice za čitanje i nekakvu ambijentalnu rasvjetu koja potpomaže atmosferi. Ne treba posebno naglašavati kako i odabir posteljine ima važnu ulogu, baš kao i odabir boja koje će prevladavati u sobi. U spavačim sobama poželjni su umirujući tonovi, trebalo bi izbjegavati zagasite boje i prejarke boje, jer naravno u takvim sobama se želimo što prije relaksirati i što bolje odmoriti. Pa u tom smislu znači treba koristiti pastelne boje koje nas smiruju. Što god rekli o dizajnu i samom uređenju spavače sobe, kao najbitnije ipak moramo izdvojiti činjenicu da je svaka spavača soba dobra ako u njoj možete dobro i mirno spavati.